Kod nas je bio običaj ova rana udaje da se udavaju rano, ja sam već imam svojih 15 godina, ne pomišljam na udaje, a kod nas je bio običaj da djevojica napuni 15 godina, da već je u braku. Tad kad sam ostala sama, ono, izgubila sam i samopouzdanje i bila sam, šta ja znam, niko ništa. I otac mi je rekao, nemamo doma. Ali kod nas Roma je zemlja za stirač, nebo pokrivač. Uvijek mi je to bilo u glavi, uvijek mi se misli vraćam svaki put. Dobro jutro. Ministarstvo unutrašnjih poslova. Trebao bi odjel za maloljetnike, ako je moguće. I kako spavam na onoj zemlji i gledam gore oblake, zvijezde, trepere, uvijek sam gledala da li ću ja biti sretna te zvijezde da imaju moja djeca doma.